Ja smatram da nama treba manje javne uprave, manje lokalne uprave, manje pravilnika, zakona, raznih skrivenih troškova i općenito usporavanja poduzetnika. Ne? Tako da mi smo ulagali u stvari koje u budućnosti neće proizvoditi. Jako malo sredstava iz Europe je otišlo poduzetnicima. Dobro, jesmo li taj novac, tih 14 milijardi eura, dobili po jasnoj logici funkcioniranja europskih fondova ili barem jednim dijelom zahvaljujući diplomatskom lobiranju i statusu Andreja Plenkovića u Europskoj uniji koji je više nego pristojan? Pa da smo mi ulazili u Europsku uniju kao zemlja koja ima najviši BDP, kao zemlja koja ima vrlo razvijenu industriju, obrazovanje, zdravstvo, nama Europska unija bi dala puno manje novaca. Mi trebamo biti svjesni da novac koji smo dobili od Europske unije na neki način reflektira nazadnost koju mi imamo.